U Ministarstvu poduzetništva i obrta prošlog je tjedna održana prva prezentacija programa Poduzetnički impuls za 2014. godinu, koji sadrži mjere poticanja razvoja malog i srednjeg poduzetništva za koje se koriste sredstva državnog proračuna te strukturnih fondova Europske unije, a koji su Hrvatskoj postali dostupni njenim članstvom u Europskoj uniji. Ovo je jedan kontinuitet koji je sad već evo cjelokupni program treću godinu za redom i ono što mi je drago da vidim u programu je da se svake godine povećava. Kroz poduzetnički impuls u ovoj se godini malo i srednje poduzetništvo planira subvencionirati s 1.200.000.000 kuna, što je dvostruko više nego u prošloj godini. Nisu svi bespovratna sredstva, ali 1.200.000.000 kuna će biti utrošeno za podupiranje malih i srednjih poduzetnika. Po prvi puta u bespovratnim potporama od 413.000.000 kuna čak 280.000.000 kuna iz europskih projekata. Kako se do sada radilo uglavnom o velikim projektima, točnije vrijednosti veće od 1.000.000 eura, ministarstvo je odlučilo prihvatiti brojne sugestije i primjedbe na tu temu, te u sklopu poduzetničkog impulsa izdvojiti sredstva i za projekte manje vrijednosti. Poduzetnici će ove godine svoje zahtjeve moći početi podnositi od 1. travnja, kako bi imali dovoljno vremena za kvalitetnu pripremu. Hrvatski Telekom je krajem 2010. godine među prvima u Europi počeo modernizaciju svoje fiksne mreže i to prelaskom na internetsku tehnologiju. Cilj tog velikog projekta Hrvatskog Telekoma je zapravo povećanje portfolija usluga i jednako tako zadovoljstva naših korisnika. Prije samog prebacivanja na terenu nužno je da sam poslovni korisnik odabere neku od zamjenskih usluga. Hrvatski Telekom u dva navrata šalje pisma obavijesti poslovnim korisnicima i vrlo je važno pročitati pisma obavijesti. Paralelno sa slanjem pisama, djelatnici Hrvatskog Telekoma i djelatnici naših certificiranih partnera pozivaju poslovne korisnike i zakazuju se dijelom njih sastanke u njihovim prostorima. Po potpisu korisničkog zahtjeva na teren izlaze tehničari koji u nekoliko koraka odrađuju zadnji dio prelaska na novu tehnologiju. Koristim ovu priliku da pozovem sve male poslovne korisnike i obrtnike da još jednom pročitaju pisma obavijesti kako bismo zajedno što jednostavnije i lakše napravili prelazak na novu tehnologiju. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. To bi bilo sve za danas. Srdačan pozdrav!